Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Ja sam Perica Klokoć iz Opće bolnice Dubrovnik i ja ću vam ispričati prikaz jednog slučaja. Znači, ovaj rad je posvećen svima koji su u ratu naprasno prekinuli svoju svakodnevnicu i morali se boriti za bolji život. Svima nama koji smo se bojali mraka, bili gladni. Svima nama koji se danas bojimo grobljevine, a prije rata nismo. Nama koji skačemo na zvuk lomljena stakla i jake buke. I posebno posvjećujem rad djeci koja su ostala u okupiranom gradu i odrasla preko noći. Znači, rat u Dubrovniku je počeo 1.10.1991. godine iznenadnim napadom. U grad su se stigli, s obzirom da je cijeli Dubrovnik bio u okruženju brojni prognanici. Morali smo preko noći izmjestiti bolnicu i od prvog dana smo ostali bez vode i struje. I naravno, poslije jedno 20-ak dana počeo se osjećati nedostatak hrane. Prognanici su bili smješteni u brojnim hotelima, to je sva sreća tih velikih hotela što smo imali gdje s prognanicima. Međutim, u ljudima je bio uvučeni strah i neizvjesnost, a uvjeti za život djece su bili stvarno nedostatni. Nije bilo ni hrane, ni pelena, stvarno je situacija, da ne govorim da nije bilo vode. Situacija je bila van kontrole, znači sva su se djeca sa majkama malodobna do 3 godine evakuirala iz Dubrovnika koliko je to bilo moguće. U Dubrovniku je za vrijeme Domovinskog rata poginulo 16 djece. Svako dijete ima svoju neispričanu priču. I svaki roditelj i najbliži član obitelji tu svoju tugu ne može opisati. U ovom radu ću se ja spomenuti jednog našeg nesuđenog kolege koji se zvao Luka i 1991. godine je upisao medicinsku školu. Silno se veselio, to je bio njegov izbor i veselio se biti medicinski tehničar. Ali 1.10.1991. godine napad na grad Dubrovnik, napad na župu gdje je Luka živio, je totalno promijenilo njegov život. Znači, kao prognanici, on i njegova obitelj dolaze u Dubrovnik, smještaju se kod obiteljskog prijatelja, otac ostaje zarobljen u hidroelektrani, poslije toga boravi u logoru i za jednog dječaka od 15,5 godina nastaje velika neizvjesnost. U međuvremenu obiteljski prijatelj kod kojeg su stanovali umire od srčanog udara i majka donosi odluku i svoje 3 djece šalje van Dubrovnika za vrijeme ratnih događanja. Međutim, Luka se sino, kad bi se uspio čuti s majkom, sino se želio vratiti doma u svoj grad, u svoju župu i kako što se u Dubrovniku nakon 6.12. smirila situacija s obzirom na bombardiranje, Luka se vraća u hotel zajedno sa svojim roditeljima kao prognanik. Početak nastave prvog ponedjeljka u veljači 1992. godine donekle je normalizirao situaciju. Luka je išao redovno u medicinsku školu, družio se sa svojim prijateljima, nedostajalo mu je obiteljski dom i župa, ali krajem travnja 1992. godine počinje oslobađanje južnog područja i župa Dubrovačka je 26.5.1992. godine oslobođena. Međutim, pri povlačenju neprijatelj je redovno gađao grad svaki dan. Tako da su nam nastajali i civilni i vojni gubici, imali smo dosta ranjenika i Luka 28.5. slavi svoj 16. rođendan u hotelu, skromno koliko se to kao prognanik moglo obaviti, ali je bio jako veseo, veselio se da će brzo ići doma, zajedno sa svojom obitelji vrati se u svoju kuću. I naravno, igranje nogometa, on je igrao u nogometnom klubu Župa, je igrao nogomet. 29.6. znači poslije Svetoga Nikole dolazi nam Sveti Petar. 29.6. jedan ponedjeljak ujutro, granatiranje počinje ujutro prije 9 sati. U bolnicu stižu ranjenici, većinom civili. U jednom momentu za vrijeme trajanja večere pogođeno je sklonište u hotelu Imperial. Znači, granata je pala točno na ulaz skloništa, žrtve su civili. Otac je u tom momentu Luku uzeo u ruke, u naručje i odveo sa prvim autom privatnim koji je našao, doveo ga je u
bolnicu, međutim Luka je već putem izdahnuo. Nažalost mu nismo mogli pomoći. Međutim, u isto vrijeme hitna pomoć dovozi Luku i Lukinu majku i sestru. I sestra je ozlijeđena u toj pogodku granate. Njih dvije u tom momentu ispred ambulante ne znaju što se s Lukom dogodilo. Znači, majka čeka ispred vrata dok se kćer obrađuje, znači ozlijeđeno je lice bilo pri granatiranju. Vidi da se nešto događa, ne zna gdje je sin, a muž se ispred vrata onesvijestio. Luka leži u našoj bolnici, sklopljenih oči na nekom boljem mjestu. Hrvatska vojska je pomogla pri organizaciji sprovoda, znači još uvijek područje Župe Dubrovačke gdje je bila obiteljska grobnica nije bilo sigurno. Ispraćen je na posljednji počinak uz prisustvo obitelji, nekolicine profesora i svojih školskih kolega. Luka je bio dijete od 16 godina kad je poginuo. Sada bi bio naš kolega od 43 godine, koji bi razmišljao jesu li nam plaćeni prekovremeni sati, razmišljao o našoj svakodnevnici gdje najbolje raditi, treba li otići iz zemlje ili ne. Dijelio bi naše i brige i veselja, međutim nije uspio do sanja svoje snove. Nije uspio više nikad zaigrati za svoj omiljeni klub nogomet. Nikad se nije vratio u svoju kuću. Luka nije dobio ni odličje ni spomenik. Njegov život je prekinut na pragu snova. Nije nikad dočekao ni svoju prvu ljubav. Nije dočekao ni odrastanje, a nije dočekao ni obnovu svog ranjenog grada. Svaka smrt člana obitelji na toj obitelji ostavlja trag. Iznenadna smrt još i više. Međutim, smrt djeteta se jednostavno ne može opisati, a ubojstvo djece u ratu se ne može ničim opravdati. Takve rane i boli ne mogu zarasti ni proći. Luka je jedan od 402 djece koji su poginuli u Hrvatskoj. Ovakvih priča, nažalost, ima još 401. Hvala vam na pažnji.